Godina 1991. ostala je duboko urezana u kolektivnu svijest hrvatskoga naroda kao vrijeme u kojem se odlučivalo o samom opstanku. Bio je to trenutak u povijesti kada je jedna zemlja morala braniti svoje pravo na postojanje, dok je istovremeno, doslovno pod kišom granata, gradila vlastitu državu, ustrojavala vojsku, uspostavljala zapovjedni lanac i tražila međunarodni legitimitet. Na jednoj strani nalazila se Jugoslavenska narodna armija, u tom trenutku jedna od tehnički najopremljenijih i najbrojnijih vojnih sila u Europi, s tisućama tenkova, stotinama zrakoplova, moćnim topništvom, golemim skladištima municije i desetljećima razvijanom vojnom infrastrukturom. Na drugoj strani stajali su hrvatski policajci, slabo naoružani dragovoljci, prve postrojbe Zbora narodne garde i lokalni branitelji. Imali su tek skromno pješačko naoružanje, lovačke puške i iznad svega svijest o tome da popravnog ispita neće biti. Prema dostupnim povijesnim izvorima i analizama stručnjaka, omjer snaga bio je toliko nesrazmjeran da je, gledano isključivo kroz vojnu teoriju, ishod bio gotovo unaprijed određen. Postavlja se ključno pitanje koje i danas, desetljećima kasnije, zaokuplja povjesničare i analitičare. Kako je Hrvatska preživjela 1991. godinu, kada na samom početku nije imala gotovo nikakvu stvarnu vojsku, kad je raspolagala tek s ograničenim količinama oružja, dok se obrambeni sustav tek nalazio u povojima, suočen s vojnim strojem koji je kontrolirao sve ključne vojarne, skladišta i strateške pravce. Hrvatska u tu sudbonosnu godinu nije ušla kao potpuno naoružana država sa spremnim vojnim strukturama. Prema svjedočanstvima sudionika tog vremena, temelj obrane činile su snage Ministarstva unutarnjih poslova, posebne postrojbe policije i narastajući val dragovoljaca koji su se organizirali kroz lokalne krizne štabove i prve obrambene linije. Nedostajalo je gotovo sve što čini jednu modernu vojsku. Nije bilo teškog topništva koje bi moglo parirati neprijateljskim haubicama, kronično su nedostajala oklopna vozila, moderni komunikacijski sustavi bili su rijetkost, a opskrba streljivom ovisila je o snalažljivosti i oskudnim zalihama. U mnogim prikazima Domovinskog rata navodi se kako je situaciju dodatno otežavala činjenica da su se diljem Hrvatske, u samom srcu njezinih gradova i općina, nalazile brojne vojarne pod kontrolom neprijateljski nastrojene armije. To je stvaralo stravičan osjećaj okruženja iznutra. Vojarne nisu bile samo izolirani vojni objekti, već stalna prijetnja, potencijalni centri pritiska i polazišne točke za napade na civilne ciljeve i komunikacijske pravce, čime je manevarski prostor hrvatskih snaga bio dramatično sužen. U trenucima kada je potreba za naoružanjem bila pitanje golog opstanka, uslijedio je težak diplomatski i moralni udarac. Međunarodna zajednica uvela je embargo na uvoz oružja na područje cijele bivše Jugoslavije. Iako je ova odluka formalno obvezivala sve sukobljene strane, u praksi je njezina težina pala gotovo isključivo na leđa Hrvatske. JNA je već posjedovala goleme količine naoružanja, skladišta prepuna ratnih rezervi i neometan pristup domaćoj vojnoj industriji, dok je Hrvatska tek pokušavala izgraditi obrambeni sustav doslovno od nule. Ovaj embargo stvorio je moralno teško breme i osjećaj duboke nepravde. Od Hrvatske se očekivalo da se brani. Njezino pravo na samoodređenje bilo je načelno priznato, ali su joj istovremeno zakonskim putem svezane ruke kada je riječ o legalnoj nabavi sredstava za tu istu obranu. Svaki komad oružja koji je u tom razdoblju ušao u zemlju stizao je tajnim kanalima, uz goleme napore, opasnosti i financijska opterećenja, što je onemogućavalo brzu i sustavnu opremu novih postrojbi. S obzirom na takve okolnosti, prva linija obrane nije mogla biti savršen i koordiniran vojni stroj. Nju su formirali ljudi iz naroda, organizirani kroz policijske postaje, odrede narodne zaštite i dragovoljačke skupine koje su držale seoske straže i improvizirane barikade. Bili su to branitelji koji često nisu imali čak ni prave vojne odore, a kamoli standardiziranu opremu. Nedostajalo je radiovoza,
motorizacije i pješačkog streljiva, pa su se u prvim mjesecima nerijetko dijelili meci na brojanje. Međutim, ono što im je nedostajalo u tehnici, nadoknađivali su izvrsnim poznavanjem vlastitog terena. Ti su ljudi znali svaki puteljka, svaki most, šumu i prilaz svojim selima i gradovima. To lokalno znanje, u kombinaciji s iznimno visokim moralom, disciplinom rođenom iz potrebe i čvrstom odlukom da se ne odstupi s kućnog praga, postalo je nepremostiva prepreka za neprijatelja koji je napredovao cestovnim pravcima, često nespreman za bliske borbe i otpor u naseljenim mjestima. Uviđajući da se dugotrajni rat ne može voditi samo improvizacijom, hrvatsko je vodstvo krenulo u povijesni korak osnivanja Zbora narodne garde. To je bio temeljni korak prema stvaranju profesionalnih i organiziranih oružanih snaga. Ustrojavanje brigada ZNG-a odvijalo se u hodu, na poligonima koji su često bili pod topničkim udarima, dok su se postrojbe, nakon kratke i intenzivne obuke, odmah upućivale na bojište. To nije bio uobičajeni proces izgradnje državnih institucija koji se provodi u mirnodopskim uvjetima, već dramatična utrka s vremenom. Povjesničari često ističu kako je u tom razdoblju svaki dan preživljavanja bio golema pobjeda jer je kupovao dragocjeno vrijeme. Svaki tjedan u kojem bi se održala linija obrane omogućavao je zapovjednim strukturama da se bolje organiziraju, da se uspostave bolji sustavi veze i da se pojedinačne izolirane postrojbe povežu u jedinstvenu obrambenu cjelinu sposobnu za koordinirano djelovanje. Jedan od najvažnijih i najdramatičnijih preokreta u toj sudbonosnoj godini bila je bitka za vojarne. Blokada i zauzimanje vojnih objekata i skladišta JNA diljem slobodnog teritorija Hrvatske predstavljali su stratešku prekretnicu koja je izmijenila tijek rata. Te su vojarne dotad bile stalna prijetnja, no hrabrim i odlučnim akcijama hrvatskih snaga i građana one su pretvorene u izvor spasa. Osvajanjem velikih skladišta, posebice u Varaždinu, Bjelovaru i drugim gradovima, hrvatski su branitelji došli do neprocjenjivih količina pješačkog naoružanja, ali i onog najvažnijeg, teškog topništva, tenkova i oklopnih vozila. U mnogim prikazima Domovinskog rata navodi se kako ova bitka sama po sebi nije odmah završila rat, niti je riješila sve probleme s opskrbom, ali je Hrvatskoj donijela sredstva s kojima se napokon moglo uspostaviti kakvo takvo ravnotežje na bojištu. Ostala je zapamćena povijesna istina. Ono što Hrvatska zbog embarga nije mogla legalno kupiti na svjetskom tržištu, njezini su branitelji morali zarobiti na vlastitom teritoriju. Hrvatska je 1991. godinu preživjela i zato što su pojedini gradovi i općine podnijeli nezamisliv teret, djelujući kao bedemi koji su vezali goleme neprijateljske snage i trošili njihove resurse. Vukovar je postao najveći simbol te žrtve i otpora. Tromjesečna herojska obrana grada na Dunavu privukla je na sebe najbolje opremljene mehanizirane jedinice JNA, slomila njihovu napadačku oštricu i nanijela im gubitke od kojih se te snage na tom pravcu nikada nisu u potpunosti oporavile. Istovremeno, gradovi poput Dubrovnika, Osijeka, Zadra, Gospića, Karlovca i brojnih drugih mjesta duž tisućama kilometara dugog bojišta proživljavali su tjedne i mjesece neprekidnog granatiranja. Svaki od tih gradova odigrao je ključnu ulogu u održavanju obrambenih linija i skretanju neprijateljske pažnje. Glavna poruka tog razdoblja leži u činjenici da Hrvatska nije preživjela zato što je svugdje bila vojno jača, već zato što su njezine ključne točke izdržale dovoljno dugo da se ostatak zemlje konsolidira i pripremi za dugotrajnu obranu. Gledajući strogo tehničke podatke, premoć JNA u naoružanju trebala je osigurati brzu pobjedu, no ta superiornost na papiru u stvarnosti se pokazala nedostatnom. Vodstvo te armije suočavalo se s dubokom političkom konfuzijom, nedostatkom jasnog i moralno opravdanog cilja te ozbiljnim problemima s motivacijom vojnika i masovnim dezertiranjem. S druge strane, naišli su na žilavu obranu u urbanim sredinama i na teškom, nepreglednom terenu gdje tenkovi nisu mogli lako prolaziti bez pješačke podrške, koju neprijatelj često nije imao u dovoljnoj mjeri.
Nije moguće svesti sve ove događaje na samo jedan uzrok, no povijesna je činjenica da gola vojna sila može srušiti zgrade i razoriti infrastrukturu, ali je kontrola nad teritorijem na kojem se cijelo stanovništvo odupire okupaciji nešto posve drugo, što je za agresora bilo neostvarivo. Improvizacija je u tim mjesecima postala način života i jamstvo opstanka. Kada nije bilo tvorničkog oružja, u lokalnim radionicama i tvornicama koje su prenamijenjene za potrebe obrane, građevinski kamioni i traktori oblagani su čeličnim pločama kako bi služili kao prva improvizirana oklopna vozila. Izrađivane su ručne bombe, preuređivani su signalni pištolji, a civilni zrakoplovi poljoprivredne avijacije koristili su se za opskrbu opkoljenih područja i izviđanje. Ta nevjerojatna prilagodljivost, kombinirana s malim pokretnim skupinama branitelja koji su vršile prepade na neprijateljske kolone, stvorila je dojam da je obrambeni zid mnogo gušći i opremljeniji nego što je uistinu bio. Preživljavanje je dakle bilo rezultat kolektivne inteligencije, solidarnosti i snalažljivosti čitavog društva. Na posljedku, sudbina Hrvatske nije se rješavala samo na blatnjavim rovovima i zapaljenim selima, već i na polju diplomacije. Da bi zemlja opstala, morala je izdržati dovoljno dugo kako bi međunarodna zajednica shvatila da je povratak na staro nemoguć i da je Republika Hrvatska stvarnost koja se ne može izbrisati s političke karte Europe. Svaki uspješan otpor na bojištu slao je jasnu poruku svjetskim prijestolicama i otvarao prostor za diplomatsko djelovanje, koje će početkom iduće godine rezultirati međunarodnim priznanjem. Kada se podvuče crta pod događaje iz 1991. godine, odgovor na pitanje kako je Hrvatska preživjela krije se u jedinstvenom spoju više čimbenika. Preživjela je zbog požrtvovnosti policajaca i dragovoljaca koji su primili prvi udarac, zbog hrabrosti lokalnog stanovništva koje je poznavalo svaki pedalj svoje domovine, zbog ubrzanog i mukotrpnog ustrojavanja Zbora narodne garde, te zbog oružja koje je s golemim rizikom zarobljeno iz neprijateljskih vojarna. Preživjela je zbog radova heroja koji su kupovali dragocjeno vrijeme i zbog potpunog neuspjeha agresora da golemu vojnu tehniku pretvori u trajnu kontrolu nad ljudima koji su odlučili braniti svoju slobodu. Hrvatska u toj sudbonosnoj godini nije imala dovoljno oružja, ali je imala neiscrpnu volju za opstankom iz koje je, pod teškom paljbom, iznikla pobjednička vojska i neovisna država. Godina u kojoj Hrvatska nije imala gotovo ništa, postala je godina u kojoj je pokazala da ima ono najvažnije – odluku da ne nestane.